Poštovani gledatelji, dobar dan. Prvi blagdan u adventskom kalendaru je Sveta Barbara, a to je danas. Za 2 dana je Sveti Nikola, čiji su zaštitnici i zašto su zanimljivi jezikoslovcima. Sveta Barbara bila je rodom iz Male Azije. Prema predaji, otac ju je dao zatvoriti u toranj, kako ne bi komunicirala s kršćanima. Pučka imena toga blagdana slična su ostalim pučkim imenima po načinu tvorbe. Tako da je to najčešće odnosni pridjev. Recimo u gradu Krku zabilježeno je Barbarina, poimeničeni odnosni pridjev. Među Kajkavcima u Zagorju je u srednjem rodu Barbarino. Zanimljiv je, na primjer, u Vinišćima kraj Trogira oblik tako isto poimeničenog pridjeva, ali sa starim sufiksom j i sa promjenom bv, pa tako ime glasi Varenja. Inače, vrlo često je samo pučko ime upravo pridjev sveti i ime svetice, ali opet u različitim fonološkim inačicama glasovnim. Tako recimo u Cerovcu kraj Slunja to je Sveta Barbora, u Starom gradu na Hvaru je Sveta Borbara. Za blagdan te svetice pojavljuju se ponegdje i poslovice, kao na primjer u Brusju na Hvaru. Varenišće, Mikulinišće, među njima dan godišće. To znači da između blagdana Svete Barbare i Svetog Nikole je jedan dan, ali ako gledamo u suprotnom smjeru, onda je među njima i cijela jedna godina. I Sveti Nikola biskup je prema predaji rođen u Maloj Aziji u 4. stoljeću. Poznat je kao zaštitnik putnika i mornara, stoga se u Dalmaciji i u Hercegovini kao blagdansko ime spominje Sveti Nikola Putnik, rijeđe i Sveti Nikola Mornar. Osim imena Nikola, u Čakavaca je vrlo često ime koje se za taj blagdan koristi je Mikula, odnosno općenito kao vlastito ime Mikula, pa odatle i blagdansko ime Sveti Mikula, koje opet može biti i odnosni pridjev, pa je negdje Mikolja, negdje je Mikulinja ili neka od tih varijacija. Naravno, tamo gdje nije ime Mikula nego Nikola, onda je opet odnosni pridjev ili Nikolina ili Nikolinje. Uz blagdan Svetog Nikole česte su meteorološke poslovice. Jedna od poznatijih iz središnje Hrvatske glasi Sveti Mika, nit konjika, nit sanjika, što znači da je tih dana zemlja toliko vlažna da se ne mogu voziti niti saonice, niti kola. U okolici Zadra je poslovica Sveti Nikola tresnuja bradicom, što opet znači da bude ili snijega ili jakoga vjetra oko toga blagdana. Na Hvaru opet kažu Sveti Mikula butoje jabuke. To je opet vezano uz ikonografiju jer se vrlo često na slikama i kipovima Sveti Nikola pojavljuje s jabukama.